Cilj nam je objektivno informirati javnost i još jednom svim građanima Županije Zapadno Hercegovačke, kao i svima koji nas slušaju, dakle još jedan put naglasiti važnost i zahtjev da se striktno pridržavaju općih uputa opće zaštite, da se striktno pridržavaju svih onih naredbi koje izdaje županijski stožer za civilnu zaštitu. Još jučer smo govorili kako smo mi u Županiji Zapadnoj Hercegovačkoj sada bez ijednog potvrđenog slučaja pozitivnog na koronavirus, ali smo također naglasili da se pripremamo, da poduzimamo sve preventivne mjere jer smo svjesni toga da ne možemo i nećemo ostati otok u svijetu ove pandemije. Kao što vam je vjerojatno već poznato, već danas imamo prvi slučaj pozitivnog građana na testove koronavirusa, pa ću ja zamoliti našeg ministra zdravstva da nas kratko uvodno informira o epidemiološkim izvidima u ovom konkretnom slučaju. Dobar dan svima. Evo, došao i taj dan kad smo dobili potvrdu po osobi na području naše županije da je dokazano da je zaražena koronavirusom. Koronavirus je došao u našu županiju. Jučer je ta osoba bila na pregledu domu zdravlja u prostoru koji je predviđen za ovakve situacije. Znači, unutar doma zdravlja bila je nakon anamneze i kliničkog pregleda upućena u sveučilišnu kliničku bolnicu sa upitnom dijagnozom gdje je potvrđen upala pluća i potvrđen je testom da gospođa ima koronavirus. Odmah su poduzete mjere dezinfekcije unutar prostorija doma zdravlja u kojem je osoba bila. Znači, radi se o 85-godišnjakinji koja je sad trenutno u stabilnom stanju. Napravljene su sve potrebne mjere dezinfekcije. Jutros i noćas smo bili na licu mjesta. Tu je profesor Vasil, epidemiolog koji je detaljno uzeo anamneze epidemiološke s kim je osoba bila u kontaktu. Svi njeni kontakti su u samoizolaciji. Dvije osobe bliže njezinih kontakata su upućene na testiranje u sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar. Ja bih apelirao s ovog mjesta da sad, pošto imamo koronavirus i u našoj županiji, da se i dalje pridržavamo svih ovih mjera, da i dalje slušamo savjete stručnjaka i da i dalje se borimo protiv nevidljivog neprijatelja na način da se samodisciplinom i svjesnošću svojom, a također i svojim djelima to pokažemo na terenu, jer koronavirus je nešto što se širi, znači, kontaktima, sekretorno i mi udaljenošću i higijensko-epidemiološkim mjerama preveniramo daljnje to širenje. Što se tiče daljih kontakata, oni su u epidemiološkoj anamnezi uzeti i telefoniraju se i komuniciraju se i sa drugim županijama koji su također u ovom dijelu, jednim dijelom zastupljeni, i sa par osoba iz Republike Hrvatske. Više o tome, evo, možemo kroz naredni period, jer još uvijek treba i vremena da se svi ti kontakti i informiraju i da se sve potencijalne osobe koje su bile u kontaktu popišu. Jutros je profesor Vasil, ponavljam, učinio veliku stvar, tako što je odmah u licu mjesta uzeta ta anamneza i ljudi su informirani. U narednom periodu od par sati će dobiti svi rješenja i nadamo se da će se situacija zadržati na ovom jednom oboljelom. U slučaju da se ne zadrži, mi ćemo dalje ove sve naše kontakte prve testirati u narednom periodu, a njihove kontakte koji su u samoizolaciji ćemo pratiti.
ako se razviju simptomi, ići ćemo u smjeru testiranja. Svi njeni kontakti u posljednjih 15 dana su anamnestički uzeti, tako da osoba ima, pored, ima 8 kontakata koji su iz susjedstva i njena rodina. I imamo tri osobe koje su bile u posjeti kad je osoba bila u inkubaciji, znači provjeravamo koji su mogli biti nulti pacijenti. Mi smo danas dvije osobe odveli na testiranje, trenutno su uzeti uzorci na klinici za mikrobiologiju u Kliničkoj bolnici Mostar i mi te rezultate očekujemo po pozivnim sami. Vaše pitanje za doktora. Točno je, doktori su radni po pravilima struke. Znači, bili su zaštite odbrani, bili su zaštite maske, ali pravilo struke kaže se da osobe koje su bili izdane u kontaktu sa oboljelom osobom idu u samoizolaciju. Osnovno protivljenjska mjera je ono što su svi naši ljudi stožari, to što je civilna zaštita kazala, što manje prekucavanje kontakta, što više manje socijalnih veza. Hoće li biti testirani? Kada se čeka eventualni simptomi? Indikacije za testiranje donosi struka i onaj ko treba, on će se testirati. Mi ćemo prema indikacijama, postoji puno razloga osoba, vi dobro znate da ta osoba ima, da ta bolest ima svoju inkubaciju. I kad se očekiva, i do sada što moje kolege su vam kazivali, odnosno kazale, kad se očekiva pozitivan rezultat. Znači, obično kod taj inkubacije su 4. Mi pratimo, mi to je u izolacijama i donosite se skupa sa romantnim službama sredničke bolnice Mostar, odnosno ovoj županiji, donosite se takve odluke koje će se postati. Znači, sad zasad danas se testiraju dvije osobe, pa su ovdje dostale prioritete na osnovu nekakvih edukacija, koje bi se to, osnovne su tada mjere samoizolacije, prva mjera, a i samoizolacije će se u potrebi osobe prema epidemiološkim kriterijima testirati. Rekao vam je ministar kako je završila u hitnoj domu zdravlja. Međutim, epidemiološkim izvidom je kazano da osoba živi u jednom obiteljskom kontaktu sa svojom nevjestom i osoba je imala posjetu od 10. do 13. trećeg nekih osoba koji nisu na listu. A imala je osobno kontakt i sa svojom najbližom obitelji, svojom čerkom, sa svojim djetom, sa svojim unucima. To su sve osobe koje su u samoizolaciji. Imamo jedan slučaj i u Republici Hrvatskoj. Preko Zavoda županijskog za javno zdravstvo, te županije sigurno će uspostaviti kontakt da vidimo kakva je ta osoba, kakvo je njeno zdravstveno stanje, a također osobe koje su napustile ovu državu su bile 13. u kontaktu i pokušati doći do kontakta tih osoba kao mogu biti nulti. Znači, Republika Hrvatska ne susjedne općine? Tak, ne susjedne općine, nije tipa susjednih općina, ti koji su kazali da su van toga ne previše samo nisu u ovom momentu, kako imam informaciju, sviđa. Pojavom prvo pozitivno na koronavirus, realno očekivati, ne realno, nego je to već dakle, izvjesno i sigurno da će broj osoba u samoizolaciji biti povećan. Nije čovjek ništa dakle, kriv ako je u samoizolaciji, ali je itekako kriv ako krši i ne pridržava se mjera koje su mu propisane u samoizolaciji. Mi ćemo objavljivati prekršitelje, ne samo objavljivati, nego i kažnjavati. Evo kad sam već uzeo riječ na ovo pitanje, mogu vam reći da smo upravo zbog pojačanja sustava kontrole ljudi koji su u samoizolaciji, danas u županijskom stožeru u dogovoru sa županijskim kriznim stožerima i načelnicima, odnosno gradonačelnicima, dogovorili da bismo rasteretili našu policiju, zato što je policija i previše opterećena upravo tim provjeravanjem poštivanja mjera samoizolacije, angažirati 200 ljudi na području naše županije koji će pripomoći policiji u otkrivanju ljudi koji krše mjere samoizolacije i oni će biti prijavljeni sanitarnom inspektoru, odnosno policiji, koja će im izdavati i prekršajna rješenja, ali ćemo i objavljivati njihova imena.
Što se tiče testova, Dom zdravlja Široki Brijeg nema testove, niti će ih imati iz razloga što se takva jedna dijagnostika radi u tercijalnoj zdravstvenoj zaštiti, to je sveučilišna klinička bolnica koja je na ovom području. To što mi planiramo u suradnji sa sveučilišnoj kliničkoj bolnici napraviti je da mi radimo uzorkovanje, znači mi na području naše županije uzimamo te briseve transportne i šaljemo ih za Mostar. U procesu je nabavka 5000 briseva tih transportnih da bi onda u sveučilišnoj kliničkoj bolnici rasteretili tu bolnicu daljom uzorkovanja, a mi povećali efikasnost u slučaju širenja ovog koronavirusa na nivou županije. Dakle, i želim još jedan put naglasiti koliko je važno pridržavati se mjera koje donosi krizni stožer. Također, vrlo je važno kod epidemiološkog izvida ili bez njega, samo inicijativno, javiti ako imate spoznaju da je netko ili vi sami bili u kontaktu sa potencijalno zaraženim osobama, posebno oni koji dolaze iz područja gdje se koronavirus više razvija. Trebamo, evo, obraćam se građanima županije Zapadno Hercegovine, svi sami sebi, a i drugima postavi pitanje kako je to moguće i je li to uopće razmoglo se. Znači smo svakodnevno da ljudi tako olako, s tako lakoćom, jesu su to istine i laži. A da treba jednu reći potpuno moralno neutralnu istinu, a koja ugrožava ljudske živote, onda mi to zatajimo. Želim reći da je to grijeh i prema Božijim i prema ljudskim zakonima. Možemo vas kazati ko kontrolira pekare i dostavu hrane, znači radnike koji rade u dostavama hrane, tko njih kontrolira? Pa ja mislim da to da imamo mi, da to radi centra veterinarska inspekcija, da oni imaju, oni su ti koji su izravno kontroliraju da li se neko pridržava i kako su, da li se rade higijensko. Oni imaju svoje uvjete koje moraju ispuniti, svi koji rade ovdje, to je, svi se moraju držati protiv epidemijskih preventivnih mjera, svi koji rade sa hranom, vodom, oni imaju svoje... To je standardna procedura, ali u ovakvoj situaciji. Pa mislim da je tu u ovom dijelu njihov neke nepravilnosti centralne inspekcije. Ako to neko radi, ako nije to dogovor, to je centralna veterinarska, ako to neke prerađevine koje su neke prirode koje pripadaju veterinarskoj ili sanitarnoj inspekciji.